Uključujemo se sada izravno u program Al Jazeera English da čujemo izveštaj reportera sa terena iz pojasa Gaze. Yes, indeed, and for the past 45 minutes we've posljednjih 45 minuta vidimo ljude kako bježe iz centralnog dijela, iz ratne zone u gradu Deir el-Balahu i ulaze u grad Rafah, posljednju lokaciju na koju se mogu evakuisati. Treba naglasiti da je ovo posljednja tačka na jugu pojasa Gaze gdje se ljudi mogu evakuisati. Inače moraju preći na egipatsku stranu i većina misli da se to neće desiti. Nadaju se kraju u ovom ratu, nadaju se povratku svojim domovima u centralni i sjeverni dio pojasa Gaze, ali vidimo hiljade ljudi, cijele porodice kako bježe iz područja pod bombardovanjem. Posljednja dva dana ovi ljudi su svjedočili intenzivnom bombardovanju i granatiranju u centralnom dijelu Al-Maghaziju, Nuseirat, izbjegličkim kampovima i gradu Deir el-Balah, gdje im je rečeno da se evakuišu kako bi izbjegli bombardovanje, ali eto njih bombarduju i ubijaju i u tim područjima na kojima im je rečeno da je sigurno. Ovo uništava svaki osjećaj sigurnosti ljudima, gube povjerenje u izraelski narativ koji je James Elder objasnio kao opasni lažni narativ, jer sigurnost ne postoji u pojasu Gaze. Trenutno nema ni jednog sigurnog mjesta u pojasu Gaze, ni bolnice, ni domovi, ni škole, evakuacijski centri ne mogu zaštititi ljude od nepredvidivih bombi. Pored svega ovoga, osjećaj nesigurnosti vlada i nestašica osnovnih namirnica. Ovo je jako malo područje, uglavnom pustinjsko i dio su obradive površine, ali nema osnovnih potrepština koje bi pomogle raseljenim ljudima da prežive u ovim užasnim životnim uvjetima. Hrane je malo, ali pitke vode, sve je ograničeno. UN agencija koja pokriva ovaj dio grada Rafah dijeli hranu. Vidjeli smo ljude kako stoji satima u redu, stoje od ranog jutra kako bi dobili jedan galon vode. Vlada određena inflacija u smislu cijena. Ljudi su napustili svoje domove bez ikakvih stvari, nemaju gotovine koja bi mogla pomoći da prežive. Ničega ovdje nema, a onoga čega ima je po dvostrukim ili trostrukim cijenama. Niko plate ne dobija, nemaju gotovine i teško je doći do osnovnih potrepština koje su im potrebne da prežive. Dakle, ovo su obrasci ne samo uništenja i smrti, već i patnje za svakog raseljenog Palestinca.